Znači, pozdravljam vas ispred inicijative Mladi za ljudska prava, Ureda OSE. Kao što vam već poznato, kao što već znate, znači na današnji dan, prije 20 i nešto godina, na ovom mjestu ubijen je između ostalog Josip Rajko Kir, Goran Zubundžija, Milan Knežević i teško ranjen gospodin Dulić. Ono što treba reći da zapravo ono što će ostati zapamćeno u hrvatskoj kaznenoj pravnoj praksi je da je ovaj zločin čekao na epilog skoro 15 godina, i možemo reći da od 1994. godine, kada je donesena prva pravomoćna presuda u odsutnosti protiv optuženog, danas osuđenog Antuna Gudelja, pa do 2009. godine je prošlo dosta vremena i da je hrvatski kazneno-pravni sustav i kazneno-pravno suđenje zapravo doživjelo mnoge bolesti, kao što su ekstenzivno tumačenje određenih pravnih pravila i odredbi, kriva tumačenja određenih odredbi, pa i manipulacija određenim zakonima, odredbima određenih zakona na štetu i samih žrtava i obitelji žrtava. Draga gospođo Jadranka, dragi poštovaoci lika i dijela, ali i žrtve Josipa Rajka Kira, kao što ste čuli, nalazimo se na mjestu ubojstva Rajka Kira i njegovih suboraca u potrazi za mirom, u sprečavanju rata. I danas smo ovdje ne samo zato da bi se sjetili onoga što je Rajko Kir činio u posljednjim danima svog života, već i da sjetimo vas, medije, ali isto tako i društvo u kojem živimo, na ono što je Rajko Kiru učinjeno na ovom mjestu. Ja naravno ni na koji način ne želim umanjiti i ono što je činio i žrtvu koju je podnio on, a samim tim i njegova obitelj. Posebno dakle ne želimo umanjiti značaj čovjeka koji je široko raširenih ruku i dlanova prilazio uperenim cijevima. No evo, sad je prilika da se sjetimo i ljudi koji su sa njim podijelili to gotovo Don Kihotovsko uvjerenje da je moguće sprečiti rat. Mila Kneževića, Gorana Zubundžije i Mirka Tubića. Ja naravno sada ne mogu ni da zamislim što su prošle obitelji svih ovih ljudi. Pretpostavljam da je to, da je i danas jasno koliko je njihovo djelo neprepoznato, njihova patnja i patnja njihovih obitelji apsolutno nepriznata. Današnji čin je samo početak nečega što bi moralo biti poticano sa puno viših razina. Sjećanje kao takvo ne može biti obaveza samo obitelji, sjećanje je obaveza svih nas, na kraju krajeva sjećanje je i obaveza ove države i nadam se da ćemo u neko dogledno vrijeme imati više razloga za zadovoljstvo. Josip Rajko Kir, Slavonac, čiji su roditelji otac slavonski Njemac i majka Hrvatica bili partizani, profesionalni policajac briljantne karijere, načelnik policijske uprave u Osijeku, ubijen je 1. srpnja 1991. godine u 13.20 sati na ulazu u selo Tenja. Bio je žrtva rata koji će ubrzo zatim zahvatiti Jugoslaviju. Likvidiran zbog svojih višemjesečnih pomiriteljskih napora u vremenima najžešće ratne propagande sa srpske i hrvatske strane. On je velikom upornošću, razlučnošću i ličnim poštenjem pokušavao i uspjevao da svoje sugovornike i sugrađane na obje strane primiri, urazumi i odgovori od neposrednih neprijateljskih djelovanja. Išao je od jedne do druge barikade, srpske ili hrvatske, rukama šireći svoj sako, pokazujući da je nenaoružan, jedini među naoruženima vjerujući u ljudsko viteštvo. I zaista, ljudi, obični ljudi, Slavonci, Baranci i Srijemci, koji se dolazeći rat neposredno ticao, vjerovali su Kiru. I sami bi spuštali već podignute kalašnikove, dočekivali njegove mirovne napore s nadom da se to nacionalno i nacionalističko kupko još da razmrsiti razgovorom. Rajko Kir je govorio, njegovo su oružje bile riječi. Prije svega zahvaljujem svima onima koji su inicirali ovaj skup. Da se prisjete na čovjeka koji je, ne zato što je bio moj suprug, a koji je zaista bio mi mirotvorac. Život
moje obitelji i mene. Dijeli se do 1.7.1991. i od 1.7.1991. godine. Nedavno sam čitala jednu knjigu koja me podsjetila na jednu ljudsku dilemu, povijesnu. Kaže, bit razapet zbog istine ili odabrati život. Ja nisam uopće imala dilemu. Ja sam odabrala istinu. Sve ove 23 godine sam posvetila isključivo da bi saznala istinu. Zbog toga mi je strašno teško biti ovdje, zato što mi naviju misli i sve vidim što se dogodilo. Vidim gospođu Ratković koja je gledala kroz prozor ubojstva mog supruga. Vidim ratnog zločinca Branimira Glavaša koji je 15 minuta prije ubojstva mog supruga došao sa plavim kombijem iz smjera Osijeka i raspoređivao ljude ovdje u ova dva kanala. Bili su raspoređeni jedni s jedne, drugi s druge strane. On im je vikao pogrdnim imenima, idioti, majmuni, zašto ste se tako rasporedili, hoćete se međusobno poubijati. Tada su svi prešli na jednu stranu. Budući da je suprug i da je delegacija krenula nekoliko minuta ranije, očito nekome savjest proradila i rečeno je da delegacija krene u pregovore ranije, ovaj punkt gdje sada stojimo i ova kuća koja je bila opsjednuta, okupirana od strane Glavaševih ljudi, očito još nisu spremni da ubiju mog supruga. Pa je javljeno da se kod poljoprivrednog fakulteta nešto sprema i da Josip mora ići vidjeti što se događa. To je bio način samo da ga provezu i da naprave ono što su napravili. Na povratku čujem glasove gdje viču evo ih, vraćaju se. Tada iz ove ulice izlazi Gudelj i spaljuje cijeli Šanžer u automobil, stari Stojadin, upravo ovdje gdje se sada nalazi. Moj suprug je tada dobio 16 metara. Zobunđija i gospodin Knežević su isto tako na mjestu, bili mrtvi. Gospodin Tubić se sakrio iza sjedala, bio je ranjen u ruku, otvorio je vrata automobila, uspao je, tada su njega odvukli ovu tu susjednu ulicu i cipelarili i kundacima udarali, pao je čovjek u nesvijest, oni su mislili da su ga ubili. Čovjek je preživio i sve mi to ispričao. Dakle, sve ove godine sam posvetila isključivo istini i mom suprugu. I zbog toga mi je posebno teško biti danas ovdje i sve to proživljavam i sve to vidim kao da se sada događa. Hvala.